Prema tromjesečnom izvještaju, budžet grada Živinice bogatije za oko milion maraka i u mjesecu junu bilježe stalni rast sredstava. Deficit kojim je budžet bio opterećen kroz dugovanja u potpunosti je saniran. Ono što je bitno napomenuti, danas smo usvojili izvještaj o utrošku budžeta za prvih tri mjeseca ove godine. Program, odnosno odluku o utrošku sredstava ljetnog održavanja za 2019. godinu. Plan javno-privatnog partnerstva za općinu Živinice u periodu od 2019. 2023. godina. Za prva tri mjeseca općina Živinice je zabilježila suficit u budžetu 1.080.000 km, što je jako pozitivno da je saradnja općinskog gradskog vijeća i gradonačelnika je urodila plodom. Vijećnici u Živinicama danas su razmatrali izvještaj civilne zaštite o nastalim štetama nakon poplava i klizišta, kao i sve češće redukcije vode. Sa sjednice gradskog vijeća u Živinicama za jednu od narednih povučen je prijedlog odluke o komunalnom redu.